Dalila Dragujević u lajvu na TikToku pričala je sa anonimnim korisnikom, koji joj je postavljao vrlo emotivna pitanja, s obzirom na to da je primetio da je tužna i ne baš naročito raspoložena. Dalila, ti si nešto tužna, vidi se u očima, imaš lažan osmeh, pogledaj me u oči. Neki problem imaš, ne znam koji. Ne znam zašto ljudi zaplaču kad uđu sa mnom u priču. Da li je Dalila srećna? Pitao je anonimni korisnik, a ona je kratko odgovorila. Delimično. Kada je Dalila ovo potvrdila, onda su ispod snimka se pojavili razni komentari u kojima mnogi misle da da zapravo fali njen bivši suprug Dejan Dragojević od kojeg se razvela nakon realitija Zadruga Pit, u kojoj ga je prevarila s Filipom Carem. S druge strane, neki su mislili da se iza anonimnog korisnika zapravo krio upravo Dejan. Ovo kao da Dejan priča sa njom se izmenjenim glasom, njegov način pričanja, kasno je shvatila brat deki joj fali niko je neće boleti kao dejan nizali su se komentari ispod videa